Izdavač brošure je strukovna grupa trgovine, a izradu je financirala Županijska podružnica Hrvatske gospodarske komore. Aktivnosti strukovne grupe trgovine jesu unapređenje rada i poslovanja članica. Članice sudjeluju, upoznaju se sa zakonskom regulativom i drugim propisima, te sudjeluju u raspravama o nacrtima i prijedlozima zakona. Dio tih aktivnosti je i izrada brošure Shopping in Istria, tiskane u 5000 primjeraka. Brošura je podijeljena u 4 grupe proizvoda: osobna upotreba, uređenje i opremanje doma, papirnice i suveniri, te hrana, nautička oprema i sredstva za transport. Njome se želi poslati poruka o Istri kao uređenoj turističkoj destinaciji, u kojoj potencijalni kupci, turisti mogu zadovoljiti sve svoje potrebe bez obzira da li se one odnose na poznate svjetske brendove ili se odnose na robu koja se proizvodi i prodaje ovdje na našem području. Brošura je zapravo ponovljeni projekt od prošle godine. Novina je da će se, pored turističkih objekata, stavljati u čekaonice i ordinacije, kao i na infopultu Pula Film Festivala. Većina ovih tvrtki koji se oglašavaju su se oglašavali i u brošuri od prošle godine. Da bi ova brošura bila zaista vodič za shopping u Istri, početak, odnosno uvodni dio, smo napravili na 5 jezika, i to na hrvatskom, talijanskom, engleskom i njemačkom. Također, brošura je u elektronskom obliku postavljena na web stranicama Hrvatske gospodarske komore.